Pa mislim da će prvo jako biti zanimljivo vezano za izborne jedinice i dosadašnji način glasovanja. Mi i dalje smo stava da bez dopisnog glasovanja ovo sve ostalo pada u vodu. Vi danas imate više naših sugrađana i državljana van Hrvatske nego unutar granica Hrvatske, tako da bi definitivno trebalo biti dopisno glasovanje i s druge strane i mogućnost uvođenja obveznog glasovanja, odnosno financijskih kazni za one koji ne izlaze na izbore i tada bi svaka vlada imala svoj legitimitet, a ne kao do sada da vlada sa 15 do 17% potpore biračkog tijela. Znači to je ono prioritet broj 1 i naravno da će, mislim, tema svih tema tijekom prvenstveno ove jeseni biti dalji pas standarda hrvatskih građana, borba protiv ove inflacije na koju vladajući definitivno nisu našli nikakav odgovor. Ja bih rekao čak da im nije ni stalo, što vidimo po divljanju cijena u zadnjih 9 mjeseci. Odnosno od ulaska u eurozonu, znači događa se upravo ono na što smo mi upozoravali zadnjih godinu i pol dana, a to je da danas Hrvati žive drastično lošije nego prije godinu dana, da plaćamo skuplje sve prehrambene proizvode, recimo od Njemaca, Austrijanaca, pa čak i od nekih Šveđana, što je jednostavno nepojmljivo. I to je vlada u potpunosti zakazala. Očekujete li vi parlamentarne izbore prije europskih? Pa očekujem, mislim da će vladajući ići u tom smjeru, jer vjerojatno očekuju bolji rezultat na parlamentarnim izborima nego što će to biti na europskim i vjerojatno na tom valu onda očekuju i onda bolji rezultati na samim europskim izborima. Ja osobno mislim da će tijekom ožujka ili travnja doći do tih parlamentarnih izbora. Afera HEP? Jedna u nizu afera, iako mislim da će na kraju ipak biti predsjednik uprave HEP-a bivši i da će on biti prvi koji će otići u toj aferi, što se pokazuje u zadnje vrijeme da je on ipak teret vladi, prvenstveno zbog niza drugih afera koje se vežu uz njega, od ilegalne gradnje kuće, vjerojatno ilegalnog priključka i niz drugih stvari koji se jedan dužnosnik kao što je predsjednik uprave HEP-a jednostavno ne može dozvoliti i mislim da će on vrlo brzo biti bivši. Možda informatirati je bivša predsjednica koja u nekom britanskom podcastu tvrdi da su se Rusi hibridnim djelovanjem riješali u izbore na kojima je izgubila predsjednika Milanovića i da su jeli pridonijeli takvom rezultatu. Što kažete na tu teoriju? Ne vjerujem u teorije zavjere. Ne znam odakle je sad uopće ta ideja nakon toliko godina, evo novi izbori su pred vratima, pa i predsjednički. Mislim da je ona izgubila prvenstveno zbog svoje loše kampanje koje je vodila tih zadnjih nekoliko mjeseci. Svi znamo u kakvom je stanju bila i kako je sve izjave slala, tako da mislim da ona svoj poraz mora pripisati prvenstveno sebi i svom izbornom timu. Ali morao bi evo reći, čuo sam da ste pitali kolegu, vezano za ovaj razgovor sa trgovačkim lancima, znači od 1.1. pa do današnjeg dana trgovački lanci građanima gule kožu. Niti jedna inicijativa oporbe, pa ni Hrvatskih suverenista koji su tražili interpelaciju vlade nije bila prihvaćena, niti su izašle crne liste, niti su ukinute subvencije što se tiče plina i električne energije za sve one poslovne subjekte, pa i trgovačke lance koji su neopravdano dizali cijene u ovom razdoblju. Sada se navodno razgovara i sada će vladajući očigledno nešto pokušati napraviti. 9 mjeseci, znači građanima se guli koža, plaćamo drastično skuplje proizvode nego što smo plaćali naši susjedi. U zadnjih tih 9 mjeseci prehrambeni proizvodi su porasli za gotovo 100% i danas niti jedan građanin ne živi bolje nego što je živio u istom razdoblju prošle godine. Nije bilo dobre volje, očigledno se pogodovalo trgovačkom lobiju. Danas kada je vrag odnio šalu, vladajući pokušavaju nešto spasiti, ali mislim da je priča ošla predaleko. Jedino što se napunio državni proračun i što će naravno Andrej Plenković ponovo prikazati u sljedeće dva dana kao veliki humanitarac koji dijeli napaćenom narodu, a tog istog naroda u zadnjih 9 mjeseci je uzeo sve što je mogao uzeti. Ako netko od trgovačkih lanaca ne pristane na to vraćanje cijena na vrijeme prije eura, treba li kazniti, jer o tome se nije puno govorilo? Pa gledajte, meni je ovo već smiješno. Znači, oni su trebali u startu ukinuti subvencije za sve one za koje se dokazalo su neopravdano dizali cijene. To nisu napravili tijekom proljeća, nisu napravili tijekom ljeta. Danas to čine jer se očigledno izbori bliže pa pokušavaju na sve moguće načine. Apsolutno smo za da svi oni što smo i predlagali ostanu bez državnih subvencija sljedećih 12 mjeseci, odnosno u budućem periodu, ukoliko ne budu pristali vratiti cijene u neku normalu, odnosno i dalje drže visoke trgovačke marže i ostvaraju ekstra profit, što
što ujedno na kraju i Hrvatska narodna banka potvrdila, da je 2/3 naše inflacije nastalo upravo zbog ekstra profita trgovaca i visokih trgovačkih marži, a ne zbog rata u Ukrajini, što priča premijer Plenković i baca ljudima pijesak u oči, nego upravo zbog pohlepe poslovnih subjekata ovdje u Hrvatskoj, a vladajući nisu htjeli, ne da nisu mogli, nego nisu htjeli se uhvatiti u koštac s tim, nego su prepustili sve samovolju trgovaca, a na štetu vlastitih građana.